Dobro večer i hvala vam što pratite program Osječke televizije. Večerašnjoj emisiji predstavljamo vam općinu Antunovac. 13. lipnja, evo za sutra, dan je općina Antunovac, crkveni god Svetog Antuna, blagdan Svetog Antuna. Naravno u studiju pozdravljam gospodina Ivana Anušića, načelnika općine, jedne perspektivne općine. Evo vidite i sami, mlad načelnik. Nekako, s obzirom da sam tu iz Osijeka, gravitiram oko Osijeka i Antunovac, svako malo vidim da se nešto tamo radi, skroz se nešto mijenja i vizure općine, pa pogotovo mjesta Antunovac. Dobro večer. Dobro večer. Hvala na pozivu. Pa evo, općina Antunovac 13.6. kao što ste rekli, na dan Svetog Antuna ima crkveni svoj god, kirvaj. Po našem i slavimo na te datum i dan općine. Dan općine se slavi od 1993. godine kada su općine osnovane, kada je osnovana općina Antunovac zajedno sa naseljem Ivanovac. I evo, mi ga obilježavamo na način da ćemo sutra 13.6. položiti vijence za sve naše poginule, umrle mještane sa područja cijele naše općine kod centralnog križa na mjesnom groblju Antunovcu. I ovim putem evo, pozivam sve naše mještane da dođu na polaganje vijenaca. I ovim putem naravno čestitam svim mještanima općine Antunovac dan općine. Nekako u samom uvodu sam rekao kako je moguće da se tako brzo mijenja vizure općine, pa od gospodarske zone, pa od brojnih fasada, pa od nogostupa i tako dalje. Je li to zasluga blizine života, blizine grada Osijeka ili nešto drugo? Pa ima svega pomalo, jel? To je jedan cijeli mozaik potrebitih predradnji da se takve stvari dešavaju. Prvo želim reći da nogostupi, fasade i te sve stvari, nerastane ceste, groblja, to spada u jedno redovno održavanje komunalne infrastrukture i to ne bih čak niti izdvajao kao nešto posebno. To je naša obaveza i to se mora raditi. Kada govorimo o velikim kapitalnim projektima, govorimo o gospodarskoj zoni koja je evo, prije mjeseci i pol dana i predana kompletna komunalna infrastruktura. Općini Antunovac, vrijednost je komunalne infrastrukture 15 milijuna kuna. Općina Antunovac je komunalnu infrastrukturu zaprimila od glavnog investitora koji je izvodio radove. Govorimo o takvom projektu, govorimo o projektu koji nam uskoro stiže, to je izmještanje ceste D518. Govorimo o projektu završetak kanalizacijskog sustava na području cijele općine. Ostalo nam još nekih 2,5 milijuna kuna da bi u potpunosti dovršili cijeli sustav kanalizacijski. Govorimo sada još o naselju Ivanovac. Možda bih spomenio prvenstveno sad projekat koji bi ove godine trebao doći mimo ova tri koja sam naveo, koji su neki su gotovi, neki su u fazi završetka, je vrtić. Dječji, gdje sam prošli tjedan bio u Zagrebu kao predstavnici općine Antunovac, na otvaranju najpovoljnije ponude za izvođenje radova na dječjem vrtiću u Antunovcu i dobila je jedna firma iz Slavonije i Baranje. Naravno, još postupak nije gotov ili žalbeni rok. Još traje 18 tvrtki je dalo svoje ponude i mi imamo planove da će se vrtić u idućih 10 mjeseci i završiti. Govorimo o vrtiću koji će imati kapacitet 100 djece i govorimo o vrtiću koji će imati jasličku skupinu. Logika stvari da mi tako nešto trebamo je da sad imamo dva vrtića već u općini Antunovac koji se nalaze u privatnim i općinskom jednom prostoriji koji su preuređeni. Kao dječji vrtići u Antunovcu i Ivanovcu. Imamo trenutno 60 djece i imamo čak i listu čekanja. Znači, nisu nam niti kapaciteti dovoljni. Po zadnjem popisu stanovništva, to je već bilo rečeno prije u medijima, ima nas više nego što nas je bilo 2001. godine za 145 osoba. Jedna od rijetkih općina koja je povećala broj. Ili 4,07%. Nije samo stvar u povećanju broja stanovnika, nego je stvar i u povećanju nataliteta. Znači, više se rađa nego što umire. I po prvi puta ove godine se upisuje u prvi razred osnovne škole dva odjeljenja u Antunovcu i jedno odjeljenje u Ivanovcu. To je zadnji put bilo 1991. godine. Znači, popunjavamo se po svim segmentima društvenog života. Radimo velike, velike korake. Za sve ovo nije znači dovoljan. Jedan mandat nije dovoljno godinu dana. Jer takvi projekti su izuzetno kompleksni, skupi, veliki projekti koji su potrebiti planirati i kroz niz godina i dočekati ih na neki način da se tek sad realizira. Evo, govorimo recimo o vrtiću, to je iz Europske investicijske banke program 2 koji smo još 2007. godine nominirali i sredstva smo povukli znači od Europske investicijske banke u iznosu 80% ćemo platiti Europska investicijska banka, znači fondovi Europske unije, a 20%
trošak izrade vrtića preuzima općina Antunovac. Cesta D518, o kojoj bi možda nešto više rekao, to je cesta koja bi trebala obići ona tri velika zavoja od 90 stupnjeva u samom centru Antunovca i trebala bi proći preko pašnjaka, mi to zove pašnjak, za koji je donesen DPU, središte se zove taj DPU, i u kojem su predviđeni, znači, nova crkva koja se sad tamo gradi i masa drugih projekata, manjih i većih. 20 hektara stambenog građevinskog područja dobio općina Antunovac s prolaskom te D518 ceste. Širimo životni prostor, sigurnost na cesti je samim tim rečeno što smo izvedli za 3 zavoja 90 stupnjeva i sadašnji centar Antunovca će postati pješačka zona. I tako da, što se toga tiče, to možda ste rekli na početku mijenjanja vizura općine i mjesta je, će biti više nego očito, recimo, za jedno dodatnih godinu, dvije dana. A vidim da ste uredili i fasadu općine. Da, to je ono što sam bio i rekao, što sam rekao na početku. Znači, to je spadao jedno normalno i što je obaveza svih nas koji smo na čelu općina i gradova, da našu imovinu, našu infrastrukturu, naše zgrade održavamo i uređujemo. Evo, mi smo sada i uredili na način da smo uredili fasadu, ali stavili smo ovaj dekorativnu rasvjetu, tako da sad stvarno centar izgleda prelijepo. Moderno, lijepo, ugodno za prošetat na večer, tako da ko nije video, pozivam. Čujem da će krenuti izgradnja svetišta. Imamo ovakva situacija što se tiče svetišta i budućnosti tog projekta. To je projekat koji smo mi prošle godine zajedno sa veličasnim predstavnicima općine Antunovac i općinskog vijeća smo otišli, bili na, tražili smo primanje kod nadbiskupa Srakića, Marina Srakića, tamo smo bili primljeni i vodili smo jedan razgovor koji je išao upravo u tom smjeru. Znači, zatražili smo dodatnu pomoć od nadbiskupije u izgradnji crkve u Antunovcu. Kao općina smo se uključili još dodatno sa sredstvima za izgradnju crkve, tako da ćemo ovu godinu završiti sa preko 1 milijun kuna doniranja novaca za izgradnju crkve. Preuzeli smo jednu ozbiljnu ulogu u tome, tako da smo dogovorili da će općina popratiti i izgradnju krovišta, koje bi trebalo početi ovih dana, kupovinu svog materijala koji je potrebito, tako da imamo zacrtan plan i dogovoreno i sa nadbiskupijom i sa izvođačem da bi prvu ponoćku u novoj crkvi imali čak ove godine za Božić. Iduću godinu dovršili u potpunosti crkvu. Župa bi, pošto je župa sadašnja Svete Roze, u kojoj spada i Antunovac, Ivanovac, Ernestinovo i Laslo, velika i imamo nekakve ideje i donekle i potvrdu nadbiskupa, da bi župa Svetog Antuna bila obuhvaćena zasebno, znači sa mjestom Antunovca, eventualno Brijest. Znači, to nam te držati stopu za riječ, ali plan je takav. I da bi to onda dobilo, da bi to bila župa Svetog Antuna i da bi u budućnosti, pošto su Hrvati veliki štovatelji Svetog Antuna kao sveca, a nemamo svetište, nemamo hodočašće Svetog Antuna, nigdje bi tu ulogu preuzela upravo župa Svetog Antuna i crkva u Antunovcu. Lijepo za čuti. Naravno da možemo još malo zadržati oko infrastrukture, a to je zapravo izgradnja biciklističke staze. Dugo se već priča o tome. Ona bi trebala povezati Antunovac i grad Osijek. Tako je. Biciklistička staza koju smo najavljivali kao projekat još 2009. godine na lokalnim izborima je sada u završnoj fazi. Ono što sam bio rekao, znači, to su projekti koji dugo traju. Dugo traje rješavanje tih projekata, dugo traje i osiguravanje sredstava za te projekte. Tako da smo u potpunosti dovršili svu projektnu dokumentaciju. Na izgradnju biciklističke staze idemo kroz prekograničnu suradnju IPA 3C programom i također sredstavima Europske unije. Sa gradom Pečuhom smo uspostavili te kontakte i zajedno s njima idemo u taj projekat. Oni su nam kao mentori, jer oni su kao članica Europske unije, a mi kao zemlja koja treba ući u Europsku uniju. Takve su bili preduvjeti uopće izlaska na taj natječaj. Mi smo to uspjeli ostvariti, svu smo dokumentaciju poslali. Ako sve bude u redu, a nadam se da će biti sve u redu, do kraja ove godine bi trebao biti raspisan natječaj za izvođača radova i eventualno iduće godine, početkom godine će vrijeme dopustit će se krenuti u izgradnju te biciklističke staze. Biciklistička staza je dužine 9,2 km, spaja, znači, mjesto Ivanovac sa Antunovcom, kroz cijeli Ivanovac, kroz Antunovac, kroz gospodarsku zonu, spaja mjesto Antunovac sa Jospindvorom, to je naselje koje spada također uz općinu Antunovac, i dolazi do Brijesta, to je do budućeg kružnog toka koji će se nalaziti na
na sjecištu D518 ceste i obilaznice koja ide prema gradu Osijeku. Evo, ako sve bude u redu, a ja se nadam da hoće biti, ta biciklistička staza bi trebala biti u ovo vrijeme iduće godine gotova sredstvima Europske unije, predpristupnim fondovima, s tim da općina Antunovac, evo, sami smo na početku govorili da smo bili blizu smo stvarnom gradu Osijeku i jednostavno sada ljudi putuju biciklom, ali evo, putuju nažalost cestom. Ovaj puta će to znači biti puno čak i brže i kraće i naravno sigurnije. A ne govorimo o ekološkim prednostima i svemu drugom što donosi jedna biciklistička staza. Tako da bi imali jedan cijeli, kako bi rekao, sustav zatvoren i biciklističkih staza i prometnica svih vrsta i vlaka i javna prevoza. Možda baš ovo što ste rekli, nekako je ta sigurnost je najvažnija. Tako, apsolutno. Jako puno ljudi zna, čak i znam iz Ernestinova, sa biciklom doći do grada Osijeka, jel? Pa imat će sad mogućnost Ivanovčanin preko Antunovca. 10 minuta vam je potrebno od Antunovca ili Ivanovca, 15 minuta do grada Osijeka. Da. Tako da to je... Jasno. Naravno da uvijek se spominje i ta barijere koje su pred osobama sa posebnim potrebama, posebnim invalidima i također saznajem da ćete nešto i po tom pitanju rješavati. Natječaj koji je raspisan bio u Ministarstvu branitelja i međugeneracijske solidarnosti, bio je vezan uz ugradnju pokretne rampe za invalide 100%, znači za nepokretne invalide u samoj zgradi općine Antunovac smo dobili smo 120.000 kuna za taj projekat i u potpunosti znači nam financira ministarstvo i uskoro ćemo znači ugraditi pokretnu rampu u samoj zgradi općine Antunovac za invalide 100% invalide projekta. Znači kad kažete da sve ono što se radi, prvo što ste rekli da nije, da je malo jedan mandat, druga stvar zbog dugotrajnosti projekata, vidim da imate odlične, vjerojatno tim ako pišete projekte prema evropskim fondovima. Kakva vam je odnos, spominjete ovo ministarstvo branitelja, kakva vam je inače odnos sa ministarstvima? Pa gledajte ovako, što se tiče ministarstava, kao ministarstva, mi u svakom slučaju ne gubimo vrijeme sjedući u Antunovcu, u općini i čekajući nešto. Ja sam prosječno pa između 3-4 puta mjesečno u Zagrebu i svaki moj odlazak u Zagreb je u biti lobiranje. Znači odlazi se direktno u ministarstvo. Evo ova cesta D518, ona se lobira preko našeg ministra u vladi, gospodina Vrdoljaka, s kojim imamo eto kontakt, jer smo iz istog smo područja, znači Slavonije poznamo se, tu smo zatražili, on nam je tu eto puno pomogao. Vrtić smo rješavali također preko naših ministara u vladi za vrijeme HDZ-a, također smo to rješavali isto lobiranjem. Svi projekti koje sam ovdje naveo su praktički izlobirani. Neki su naravno dobiveni i kroz Europsku uniju, tamo lobiranja nema, tamo se znači mora ići kako se ide. I to je okej. I tu bi se nadovezao da uglavnom više lobiranja je sve manje i manje, da će sada sve biti vezano uz europske fondove, uz Europsku uniju. Država se već polako miče od financiranja lokalnih samouprava na način da se ukidaju područje posebne državne skrbi, da se neoporezivi dio podiže, a to je direktan znači, prihod lokalnih samouprava i nama je već prije godinu i pol dana kada je prvi puta podignuto neoporezivi dio uzeto. Smanjen nam je proračun za 900.000 kuna, to je sad ponovno napravljeno, vjerojatno će biti još za nekih 900.000 kuna i općinama i gradovima će ostajati isključivo i samo isključivo fondovi na koji će se općine i gradovi moći javljati za svoj projekt. E, u tom smislu općina Antunovac je već zauzela određene i poduzela određene korake. Pokrenuli smo LAG lokalnu akcijsku grupu koja je donačelica općina Antunovac, gospođica Tramišak, predsjednica. To je jedan od preduvjeta kvalitetnijih prijavljivanja lokalne akcijske grupe i članova lokalne akcijske grupe općina i gradova koji su članovi te lokalne akcijske grupe za eventualne predpristupne fondove, tu odmah u startu dobijate više bodova. Tu su već korak znači ispred, s nama je tu općina Ernestinovo, Vladislavci, općina Erdut i par udruga. Tako da, po tom pitanju se najviše radi. Ono što ne možemo sami odraditi, što ne možemo sami napisati, postoje tvrtke, postoje firme, konzulting koji se bave s tim, oni vam napišu u potpunosti projekat, taj projekat košta, ne znam, 10, 15, 20, 50 tisuća kuna, ovisnosti o veličini i kompleksnosti projekta, ali ti su projekti, kad vi dobijete nazad 4, 5, 3 miliona kuna, se više struko isplate, jer ako bi očekivali da općina jedna iz svojih novaca, iz svog proračuna izdvaja 3, 4 miliona kuna,
onda nemamo onda više ništa drugo raditi osim tog projekta za tu godinu, recimo. A kad kažete da će se mijenjati to, tako reći, financiranje općina, pa i ulaskom u Europsku uniju 1.7.2013. kako će onda ostale općine koje ne rade, koje sad trenutačno nemaju projekata, hoće li one moći opstati? Pa ja ne bi, ne bi se bavio drugim općinama na način da sad, ja samo mogu reći, znači, iskustva općina Antunovac. Općina Antunovac je, tog bila svjesna i pri par godina će to tako ići, projekti, samo projekti. Morate imati papirnate projekte, imovinsko-pravne odnose završene, potpunosti, pripremljene projekte, s tim projektima će doći, svakodnevno se pojavljuju novi natječaj za komunalnu infrastrukturu, za ruralnu, za turističku infrastrukturu, za društveni život, za vrtiće, za sve. Za sve imate, praktički za sve vam se nudi novci vani. A pogotovo, to su sad predpristupni fondovi. Kad budemo ušli u Europsku uniju, to će biti strukturalni fondovi i to onda govorimo o milionima eura. O milionima eura. Recimo, grad Pečuh je 200 miliona eura povukao iz europskih fondova. Znači, 200 miliona eura za jedan grad kao što je grad Pečuh. Ako mi uspijemo jednu desetinu toga, ja ću biti predstav, a uspjet ćemo to napraviti. Zato što sam bio rekao na početku, nije dovoljan jedan mandat. Jedan mandat vam je dovoljan za populističke poteze, za određivanje nekakvih stvari gdje ćete se vi svidjeti i biračima, i mještanima, i gdje će oni glasati za vas, zato što, evo, ne znam, podijelili ste paketiće, božićnice, pa ste napraviti par poteza koji se svima svide. A uglavnom se svi zanemaruju projekte, jer projekti se ne vide, koštaju, i ne vide se, papiri su. E sad, kad govorimo, znači, to, 4 godine su vam potrebne za određene projekte, za određeno dobivanje dozvola, potvrda glavnih projekata ili građevinske dozvole, to kod nas traje beskonačno dugo. Kad imate to, onda vam je potreban... Neću vam podilaziti, ali... Određeno poseban vrijeme da to sve prišli. Znači, jedan kvalitetan mandat i kvalitetan proces i, znači, zadržavanje jednog kontinuiteta rada u Hrvatskoj pod ovakvom birokracijom i ovakvom administracijom koja je izuzetno komplicirana, izuzetno dugo vam je potrebno da riješite papirologiju, je ispod 10 godina potpuno. Potpuno nemoguće. Ne, neću vam podilaziti, nego znamo i sami projekt gospodarske zone, jedinstveno Hrvatskoj, mnogi ga žele kopirati, a da ne govorimo ovo što smo od uvoda pričamo o mijenjanju vizura i to. No, neko će reći, ok, sve to lijepo, krasno, ali vjerojatno općina nije izuzetak. Sigurna gospodarska kriza i nezaposlenost dira i vaše sumještane. I Ivanovcu, i Antunovcu, i jasno, tako dalje. Što po tom pitanju? Pa evo ovako, gospodarska zona je upravo napravljena takav jedinstven, uvijek smo bili prisiljeni napraviti na takav model, nismo dobili novce od države, jer je zona proglašena neperspektivno, neodrživo. Ne bi sad u detaljima išao, bilo je tu svega, ali uglavnom zonu smo napravili po jedinstvenom modelu, tako čak da je veleposlanik Republike Slovenije je zatražio dodatne informacije u gospodarskoj zoni i rekao da će prenijeti svojim lokalnim političarima da se pokuša kopirati takav model. Općina Antunovac je svjesna, svi smo svjesni gospodarske situacije i ovo što je uopće napravljeno, to je stvarno veliki uspjeh u ovakvoj situaciji. Dovesti i ove investitore koji imamo operativno tu i Krodok, sada Mlakar Viličar, i počinju raditi svoj objekat jednoj švicarskoj firmi. Ali ono što sam bio rekao na početku, mi naše investitore ne možemo tražiti u Hrvatskoj. U Hrvatskoj nema investitora. U Hrvatskoj su, gospodarstvo je tako kako je, ljudi koji imaju novce ne žele ulagati, nesigurna je budućnost i mi smo tog svjesni. I zato 27., 28. i 29. ovog mjeseca idemo u Nürnberg, u Njemačku, idemo u jednu lobističku agenciju koja radi za Bavarsku. Dobro. Za pokrajinu Bavarska, i dogovoreni su 5 ili 6 sastanaka sa potencijalnim investitorima koji su izrazili želju za ulaganje u gospodarsku zonu Antunovac. Te investitore pronalazi upravo ta lobistička agencija koja spaja investitore po cijelom svijetu. I mi smo uspjeli s njima stupiti u kontakt upravo preko slovenskog veleposlanika i preko Perutnine Ptuj, koja je ušla u našu gospodarsku zonu sa predsjednikom uprave gospodinom Glasarom, koji nam izašao u susret, gospodin Šegović iz Čakovca. Ta lobistička agencija radi za Perutninu Ptuj, sada radi za općinu Antunovac i oni će nam, 27, 28, 29. idemo tamo sa jednom ekipom i sa prevodiocima gdje ćemo dogovoriti, ja se nadam, novi investitor. U razgovoru sa svim investitorima koji su bili u kontaktu s općinom Antunovac, svi se boje, strašno se boje administracije u Hrvatskoj, boje se, jednostavno se boje. Po tom pitanju se pothitno nešto mora napraviti, mora se dopustiti. Znači, ako vi gledate
investitora kao špekulanta, onda od tog nema ništa. A kako se neće bojati zračna luka Osijek Klisa ne radi? Ne radi, pa sad vi odete u Njemačku, kažete ok, blizina zračne luke, željeznica postoji, državne ceste su u blizini, ali nešto se još mora raditi po tom pitanju. Ali? Apsolutno, pa željeznica je, željeznica nama u zonu, gospodarsku, ali željeznica prije rata, ta željeznica je bila ograničenje brzine 120 km bilo, a sada vlak ne smije više od 60, 70, 80, sad bi izletio iz tračnica. To je ja zatokan. Država mora povući konkretne poteze. Mm. Ali to je toliko jednostavno. To je toliko jednostavno. Da ne može biti jednostavno. Ja ne znam šta nama treba toliko dugo. I u kontaktu sa investitorom, on vama kaže zbog čega on ne želi ulagati u Hrvatsku. I svaki ima istu priču. Pa te stvari koje su oni rekli, jednostavno, te barijere se moraju magniti. I nemoguće da u Hrvatsku ne želi niko doći investirati. Pogotovo Slavoniju. Pa Slavonija je središte tri ogromne države, ogromnog tržišta, Mađarske, Srbije, Bosne, istočnog dijela Hrvatske. Mi smo ovdje, sad ta C5 koridor i ta zračna luka koja ne radi, koja bi trebala raditi, i ta pruga, idealno mjesto. Mi smo idealno mjesto za budući ulazak, ne znam, Srbija treba ulaziti u Rusku uniju, Bosna, i upravo će investitori dolaziti tu, na granicu Srbije, biti blizu, pa onda možda danas sutra ulaze u Srbiju. Ne, oni preskađu u Hrvatsku, odlaze u sad već u Srbiju, ne dolaze u Hrvatsku. Ali to je vrlo jednostavno napred. Samo još jednu rečenici, što nudite potencijalnom investitoru, koje je oslobađanje, recimo? Ma gledajte, investitor je, kad dođe kod nas, on je taj koji postavlja uvjete. Mi imamo jedan jedini uvjet. To je da se zaposle ljudi s područja općine Tunac. Ništa drugo nas ne zanima. Sve drugo dolazi samo po sebi. Mi smo naš proračun napunili samo zato što smo pokrenuli zonu prodaju zemljišta, porezi, dolazak firmi, komunalni doprinosi, naknade, ljudi koji su zaposlili. Masa drugih ljudi sada dolazi i u onaj diskont u gospodarsku zonu i lokali i kafići su puni. Moving se jednostavno gospodarski rješenje. To je ono što je vrlo, vrlo bitno. I samo jedno drugo vuče. I kažem, vrlo jednostavno je to napraviti, ja ne znam stvarno šta će kažem. Zbog čega se mi već 20 i nešto godina mučimo sa jednom te istom priči, kako olakšati investitorima ulazak u Hrvatsku. To mi nije. Da ne bi samo kudili državu, idemo, kažu mnogi da ih treba pohvaliti za javne radove i stručno osposobljavanje za snivanje radnog odnosa, idemo upravo sa javnim radovima koji su naravno poveznica vaše općine i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje koji ima novce za to. Jel su oni u tijeku, javni radovi? Jer javni radovi su u tijeku, upravo imamo 28 ljudi na javnim radovima, uređuje se znači zelene površine, dječje igrališta se uređuju, obnavljaju se, imamo jedan dio i ženskih osoba koje obilaze stare i nemoćne ljude, pomažu im u kućanskim poslovima. Imamo već 2 godine pune, radimo na stručnom osposobljavanju osoba koji su završili studij, govorimo o pravnicima, ekonomistima, za sad ih je prošlo 7 ili 8 kroz naš sustav u općini Antunac, trenutno ih imamo 4, 3 pravnika i 1 ekonomista i već čekaju drugi na red. Kako bih rekao, kad ovi završi sa svojih godinu dana tog pripravničkog staža i stažiranja, dolaze novi, tako da ti ljudi nam puno pomognu i u općini oko samo funkcioniranje općine, ovog dijela birokracije, administracije i svega što je potrebno u općini imati. Znači to je jedan kontinuitet javnih radova. Tako, i dalje se ostaje pritom, znači i pri stručnom osposobljavanju i tako da znači damo studentima i mogućnosti da se zarade neki kunu da odrade taj stručni dio osposobljavanja tih godinu dana i na ujedno i pomognu općinu tu. Koliko vama znači osobno kao prvom čovjeku općina Antunovac povelja lokalne samouprave? Povelja lokalne samouprave nama svakako puno znači. To je jedno priznanje onoga što smo mi do sad radili. I drago mi je što smo povelju lokalne samouprave dobili, a nismo iz iste političke opcije, oni koji su nam dali tu političku, koji su nam dali ovaj... Možda to neka poruka? Pa nije poruka. Da vas se želi privući? Ne, nego želim reći, znači da kod nas je uglavnom se sve tumači kroz politiku. Tako, ali evo, ovaj puta to se ne može tako reći, znači mi smo dobili povelju lokalne samouprave zahvaljujući našem radu. Našem dugogodišnjem radu i ja sam, to je još druga polja lokalne samouprave općine Antunac, prva je dobivena 2002. ili 3. godine, čini mi se, i ovo je sada polja lokalne samouprave koja je data zbog gospodarskog razvoja općine Antunac, a to je ono što nama najbitnije, znači gospodarski razvoj općine Antunac. Evo mi smo stvarno tu povelju sa velikim ponosom primili. Naravno da rak rana naših prostora su divlja odlagališta otpada.
to je stvarno i izvori su i zaraze. I kako vi mislite riješiti Stari Silaš i tamošnje? Stari Silaš. Da, evo ako imamo jedan veliki problem, a to je divlje odlagalište koje je nastalo u fazi obnove općine Antunovac kroz projekat obnove razrušenih kuća iz Domovinskog rata. Tada je to jednostavno prešutno, sve što je bilo šute i onog svega materijala je voženo tamo na Stari Sele, što je bila prirata pustara jedna, koja je onako relativno udaljena od naselja Antunovac, ali se nalazi uz jednu cestu gdje ljudi prometuju, gdje se ljudi odlaze rekreirati, trčati, tako šetati, voziti bicikli. I postalo je veliki problem, mi smo je sanirali 3-4 puta do sad. Uh-huh. Napravili smo projekte, što sam bio pričao, sanacije toga i javit ćemo se čim se bude nekakav natječaj te vrste pojavio. Ali nismo jednostavno uspjeli zadržati da se tamo ne odbacuje smeće. I sad ovim putem želim i javiti da smo, želim obznaniti i reći da je općina Antunovac ovaj puta čvrsto odlučila da tamo više se neće bacivati smeće. Uh-huh. Da ćemo staviti video nadzor, da će biti nadzor i osobni nadzor, znači ljudi koji će se javnih radova tamo će čuvati to, da ćemo kažnjavati, da smo već kaznili dvije osobe, da ćemo po našem komunalnom redu maksimalno kazne propisati. I da evo, mogu samo reći da neće biti dovoljno samo baciti smeće i popići tale, nego da smo evo, jednu osobu smo čak identificirali tako što smo pronašli određene račune i osoba iz Kolodvorske ulice, recimo iz Osijeka. I ko će kažnjavati, na koji način? Naš komunalni redar. Aha, ima ovo sva ovlaštenja. Tako, apsolutno, sva ovlaštenja. Znači, ponovim, mi sada ovo to uređujemo, sređujemo, konzervirat ćemo to odlagalište, odmaknit ćemo od ceste, odvojit ćemo ga od ceste, znači neće više moći biti moguće uopće tamo niti prić. Znači, odlaganje tamo potpunosti, zabranjeno je do sad bilo, ali sada znači idemo u stupanj veće sigurnosti. I video nadzor, i nadzor osobni, i nadzor komunalnog redara uz sve što je propisano zakon što možemo napraviti, znači kažnjavanje i znači kažem da evo, mi ćemo u svakom slučaju ovaj puta čvrsto stati, nema što. Kako diše općina kada govorimo o mladima, o njihovom okupljanju, o sportskim aktivnostima, kako tu živite? Da. A što se tiče mladih, tu je veliki naglasak stavljen na mlade i ne samo kroz taj društveni život, nego kroz politički. Znači i mi u našoj organizaciji političkoj u općini Antunovac veliki dio prostora dajemo mladima. Ali evo, za sada u Ivanovcu imamo već dugi niz godina gdje djeluje udruga mladih Dvorište koja ima svoj prostor, multimedijalni prostor gdje oni se bave svojim radom, imaju knjižnicu. Sada pravimo i jednu teretanu koja će biti u Ivanovcu, a u Antunovcu evo i danas se završava prostorija također multimedijalnog sadržaja i sportskog tipa gdje će biti također jedna vrsta sportske teretane koja će moći cijelu zimu primiti veliki broj gore mladi koji neće visiti po gostionama i po lokalima, neće visiti po klupama, po školskim dvorištima, nego će moći otići gore baviti se informatikom, moći će se baviti sportom i ovih dana će se otvoriti taj prostor i dati na korištenje udruzi mladih Alfa iz Antunovca. Dobro za mlade, a umirovljenici koji također imaju vremena, gdje se oni okupljaju? Umirovljenici već dugo, niz godina, oni imaju također svoj objekat, u objektu doma zdravlja svoju prostoriju koju općina Antunovac plaća i režije i najam. Oni se tamo okupljaju, općina Antunovac za njihove projekte daje godišnje 60.000 kuna i od prošle godine smo krenuli i sa podjelom božićnica za sve umirovljenike sa slabim imovinskim statusom i ove godine je podijeljeno 80.000 kuna ukupno božićnica. To će biti naravno i svake godine od sada. Kad spominjete dom zdravlja, kakva je zdravstvena zaštita? Zdravstvena zaštita je na odličnom nivou. Imamo znači, liječnika opće prakse i liječnika zubara i imamo ljekarnu, s tim da od ovog mjeseca dentalna zaštita, znači stomatolog zubar ide i u Ivanovac. Dobro. I liječnik opće prakse na puno radno vrijeme također i u mjestu Ivanovac. Znači imat ćemo dva tima liječnika opće prakse iz Antunovac i za Ivanovac i dva tima stomatologa iz Antunovac i za Ivanovac plus ljekarnu koju imam već 3-4 godine, ljekarna funkcionira na području opće Antunovac, tako da je zdravstvena zaštita je što se toga tiče pokrivena, to je taj temeljna zdravstvena zaštita. Tražili smo bili i pedijatra, ali nismo uspjeli dobiti pedijatra jer je potrebito je puno veći broj djece nego što mi trenutno imamo općina Antunovac. Ali idete prema tome, rekli smo da je natalitet to odlično. Da, tako da planujemo za 2-3 godine i pedijatriju vjerojatno imati. Sad kad gledaju možda predstavnici nekih drugih općina,
ovaj vaša razmišljanja, vaš rad zapravo. Jeste li spremni drugima pomoći ako vas nazovu? Apsolutno, zašto ne? Pa neke općine su i kontaktirale samo vezano baš u gospodarsku zonu i vezano uz ostale dio europskih fondova, pretpristupnih fondova. Da ne moraju recimo pisati projekte, da oni može od vas, vaša iskustva uzeti? Pa, apsolutno, da. Iskustva bez ikakih, čak što više. Pače, zašto ne? Neki su kao općine već kontaktirali, s nekim izmjenjuju, nekih općine idem ja po iskustva, neki dođu kod nas. Uglavnom surađujemo sa svima i spremni su svima, naravno, pomoći ko misle da mi možemo pomoći. Da, dobro, nema svako zaštitnika Svetog Antuna koji je prije svega zaštitnik žena, djece i vozača, jel? Da, tu leži naša snaga. Ja vam želim svako dobro. Također vam čestitam, vama i vašim sumještanima, Dan općine, blagdan Svetog Antuna. I samo da nastavite ovako, vjerojatno ćete privući mlade ljude da dođu živjeti. Pa ja se nadam, to nam je cilj. Znači, cilj nam je da završimo. Hvala vam na pozivu. Cilj nam je svakako selo koje će ponovno živjeti, ko što je živjelo do prije rata i već smo na tom smo putu. Ne želimo biti selo koje će, i općina koja će odumirati, gdje će mladi odlaziti, želimo selo gdje će mladi dolaziti. Želimo se širiti u svakom pogledu društvenog života, gospodarskom, sportskom, kako god. I siguran sam da, ja sam to rekao prije par godina, da općina Antunac sad kakva je, da se neće moći prepoznati za 10 godina i to sigurno će biti tako. Još masu projekata mi imamo u planu. Hvala vam još jednom na pozivu i evo ja još jednom čestitam svim mještanima općina Antunac, Dan općine. Hvala vam lijepo. Hvala. Poštovane gledateljice, cijeni gledatelji, vidjeli ste i sami, predstavili smo vam perspektivnu općinu, općinu Antunovac. Ja vam želim ugodan nastavak gledanja Osječke televizije. Hvala na pozornosti.